i zajedničke snage hrvatskog naroda i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini i poruka svim našim sestrinskim strankama u Bosni i Hercegovini da će HDZ uvijek biti prva snažna, glavna politička snaga u Hrvatskoj koja će pomagati našim sunarodnjacima kao konstitutivnom i ravnopravnom narodu u Bosni i Hercegovini. Kao ministra u novoj crnogorskoj vladi, mislim da je to odličan signal za unapređenje položaja Hrvata, ali i za unapređenje odnosa između Hrvatske i Crne Gore i vjerujem da će ta vaša uloga ujedno i pomoći i pripremiti svoj posjet crnogorskog premijera Britana Abazovića u Hrvatskoj. Hvala vam što ste s nama. Paralelni krizi. Energetske, prehrambene, sigurnosne i humanitarne. Stoga je današnji Opći sabor, kada sagledamo i globalni, i europski, i nacionalni trenutak, vrlo bitan za formiranje stajališta Hrvatske demokratske zajednice o svim ključnim pitanjima za budućnost i naše stranke, ali i naše domovine. Danas je prigoda da se osvrnemo na naša postignuća, da predstavimo novi program, da usvojimo izmjene statuta i da jasno artikuliramo prioritete u razdoblju koje je pred nama. Danas možemo s ponosom utvrditi da je Hrvatska demokratska zajednica koji da 33 godine od svog osnivanja i dalje, zahvaljujući svima nama, ali i zahvaljujući kontinuiranoj potpori hrvatskog naroda, najsnažnija i najveća politička snaga u Hrvatskoj. Na to možemo i trebali biti ponosni. Uporište za ovu potporu su naši rezultati, naš program, ali i svježi smjer stranke koji će odgovoriti na još odvažniji, angažiraniji i djelotvorniji način kako riješiti krize i izazove s kojima se Hrvatska susreće u četvrtom desetljeću samostalnosti. Ovaj izborni sabor osnažit će naše zajedništvo i pripremiti nas za daljnji rad koji je pred nama. Dodatno će oblikovati i usmjeriti naše politike u domoljubnim, državotvornim, demokršćanskim, narodnjačkim i univerzalnim humanističkim vrijednostima koje nas vode još od utemeljenja. Stoga želim još jednom zahvaliti prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franju Tuđmanu, čiju smo 100. obljetnicu rođenja zajednički obilježili upravo ovdje, dostojanstveno i velebno u dvorani Visinski prije mjesec dana i zahvaliti mu na